Već su jedinice lokalne samouprave same prema svom nahođenju, viđenju, problematike, načina stjecanja određenih prihoda koji dolaze od nekretnina, uveli porez na kuće za odmor koji je dugo vremena bio od 0 do 15 kuna, još u vrijeme kad prije uvođenja eura, a mi smo prošle godine već na određeni način napravili jednu izmjenu, pa smo rekli da je moguće da su vlasti jedinice lokalne samouprave same određivati, kao što su i prije bile, visinu poreza na kuće za odmor po metru četvornom od 0,6 eura do 5 eura. I brojne su jedinice lokalne samouprave povećale taj iznos, ali kažem, neke od njih, 94, još uvijek nisu taj porez uveli. Dakle, porez na kuće za odmor, kojega sada nazivamo novim imenom, porez na nekretnine, nije novost, nije nešto čime se lokalna samouprava ne susreće, dapače, iznimno su one angažirane na realizaciji tog poreza. I kao što sam rekao, brojne jedinice lokalne samouprave ga provode i osnovica za obračun tog poreza je metar kvadratni, dakle metar četvorni, neovisno o vrijednosti. Naš krajnji cilj jest da se u doglednom vremenu, kada se za to stvore pretpostavke i kada napravimo registar kućanstva u Republici Hrvatskoj, kada budemo mogli sagledati i kvalitetno odrediti da li blokovski ili pojedinačno svaki pojedini objekt koji će biti predmet oporezovanja prema porezu na nekretnine, tada takav oblik poreza i uvesti. Do tada da se to ne dogodi, a mislim da u ovom trenutku najmanje 3 godine nam trebaju da bismo došli u tu fazu da možemo sukladno vrijednosti nekretnine isto oporezovati, čemu i dalje se držati postojeće postupka, procesa u kojemu će jedinica lokalne samouprave biti vlasna sama odrediti visinu poreza od 1 do 10 eura i sukladno svojoj procjeni na svom predstavničkom tijelu utvrditi visinu tog poreza. Ono što je važno za reći, to je da mi zakonom omogućujemo zoniranje, što znači da nije negdje, ako govorimo o porezu nekoj jedinici lokalne samouprave uz more, da vjerojatno nije ista zona prvog reda uz more, drugog reda uz more ili negdje par kilometara od mora, neće biti, pretpostavljamo, a to je opet, kažem, na lokalnom samoupravi, na njenom predstavničkom tijelu i prijedlogu njihovih čelnika da odrede visinu poreza po metru četvornom koja je jedinica za oporezovanje. I još jedna stvar, ne idu sve stambene nekretnine u škare tog poreza. Prva nekretnina koja je mjesto prebivališta u kojemu se prebiva, nema poreza, kao što ga nema ni sada. Oslobođeni su plaćanja poreza na nekretnine, one nekretnine u kojima postoji dugoročni najam, dakle dugoročni koji služi za stanovanje, ali nije vlasnik već najamnik tog prostora. Također se neće plaćati ni porez na kuće za odmor, to smo već i rekli, kuće koje su oštećene, bilo od prirodne katastrofe ili elementarne nepogode, i one koje nisu useljive. Po neuseljivom stambenom jedinicom smatra se ona koja nema uvjete za život, nije spojena na električnu struju, nema drugih komunalnih priključaka, također neće biti predmet oporezovanja. Mi u ovom trenutku, koliko imam informaciju, u Hrvatskoj jedinice lokalne samouprave koje su uvele porez na kuće za odmor obuhvaćaju negdje oko 60.000 stambenih jedinica koje se smatraju porezom za kuće za odmor. Ono što je važno reći, da mi želimo poslati poruku, i rekao sam, promijeniti u Hrvatskoj tu paradigmu poreznog pritiska. Mislimo da je danas 2024. godine hrvatska vlada, hrvatsko društvo je sazrelo da polako taj porezni pritisak koji se temelji na oporezovanju rada polako prebacujemo na porezni pritisak na nekretnine. Gotovo jedinice lokalne samouprave, kada govorimo o poreznim prihodima, isključivo ili u velikoj mjeri ovise o porezu na dohodak kao temeljnom prihodu jedinica lokalne samouprave. Mi smo im prošle godine dali na određeni način tu samostalnost da same određuju hoće li i u kojoj razini uvesti porez na dohodak, kad smo ukinuli prirez
I ja mislim da sada kada im ostavljamo mogućnost i dajemo im mogućnost da na određen način više porezno opterete nekretnine, da sebi ostavljaju dovoljno tog prostora da smanje porez na dohodak. Dakle, to je također jedan od naših nastojanja da taj porezni pritisak izmijenimo, kažem, sa rada na jednim dijelom i na nekretnine. A ono što sam temeljno htio reći, to je cilj nam je smanjiti rast cijena nekretnina u Hrvatskoj, jer je u velikom dijelu poduzetničkih aktivnosti, s obzirom na sadašnje niske cijene kamata na štednju u bankama, brojni su poduzetnici, mnogi su se usmjerili na kupnju nekretnina jer su tamo praktično svoju financijsku imovinu pretvorili u nekretnine, a to im je onda uz ovakav rast cijena nekretnina bio najisplativija djelatnost. I time su preuzimanjem nekretnina koje su na tržištu prvotno određene za stanovanje smanjili su broj stambenih jedinica i time dolazi do povećanja i cijene u kupoprodajama stanova, ali ono što je važno, a to je do porasta cijena najamnina. I zbog toga, rekao sam, velikim dijelom smo se odredili na ovaj porez, odnosno da ga redefiniramo. Nije to jednostavan postupak i ne očekujemo mi spektakularni rezultat niti u prvim mjesecima, ali mislim da smo na dobrom putu i da je to nešto čim ćemo se u idućim godinama baviti. Nije jednostavno nešto što je dugi niz godina išlo u jednom smjeru, sada naglo zaustaviti i taj smjer odjednom promijeniti. Ali smo uvjereni da ćemo poslati poruku da je došlo vrijeme da se nekretnine koje nisu u funkciji stanovanja, nego su u funkciji često puta i špekulativnih zarada, polako vrate u onu namjenu zbog koje su prvotno građene.